U selu Ljubačka Reknina nekada je živjelo gotovo 200 stanovnika. Danas ih je znatno manje i uglavnom su starije životne dobi. Ali postoje i svijetli primjeri mladih ljudi koji su odlučni i spremni da ostanu živjeti u selu. Ljubač je malo selo zapadno od Knina koje se nadovezuje na ovaj grad i teritorijalno mu pripada, a razdvaja ih samo rijeka Krka. Prema popisu stanovništva iz 1991. godine Ljubač je imao 172 stanovnika. 10 godina kasnije bilo ih je 87, a svaka dolazeća godina potom samo je smanjivala tu brojku. Danas je u Ljubču samo nešto više od 20 domova u kojima se život odvija tokom čitave godine. Statistika i podaci najbolji su pokazatelj slike i ovog dalmatinskog sela. Pretežno je starija populacija, dece ima veoma malo. Dve porodice su nam prošle godine se preselili u grad, u Knin, samim tim selo je ostalo bez petoro dece, budući da su otišli u grad, da tamo žive, da im je lakše i zbog škole i zbog posla generalno. Iako Ljubač nije puno udaljen od grada, iako se nalazi na ovom lepom mjestu, na uzvišenju, ali šta da se radi, takva je situacija. Ono što mještani Ljubča pamte iz prošlih vremena znatno se razlikuje od ovoga danas. Pamte da je, što se za danas ne može reći, da je dosta veselije bilo. Da su se dosta više ljudi družili nego što je to danas slučaj. Da je bilo življe selo, da je bilo dosta dece, da je bilo dosta ljudi, da se okupljalo, da su se družili mnogo, mnogo više nego danas. Pa bilo je tako, bilo je puno djece, puno naroda, više, puno stoke, puno blaga. Živilo se onako malo, najviše se ovdje u Knini i okolice Knina živilo od fabrike, od firma, poduzeća, a ovdje nije neko razvijen grad, nije razvijena recimo poljoprivreda, polja i to malo brski kraj, krški i tako. Vremenom su se i okolnosti mijenjale. Ljudi su većinom radili u gradovima, ali ostali privrženi svom selu. Tako su opstajali i selo i grad. Poslije se to mijenjalo. Ja sjećam isto kao dijete, bilo je malo i škrtije i sve to u kućama. Poslije se mijenjalo, razvijala se firma, recimo tvornica Vijaka ima veliki utjecaj u Kninu i u Kistanjama, imala i željeznica, pošta, Mladost, Knin je bilo 10 firma, jaki je tu u Kninu. Od toga se po 4 i 5 u kući radilo. Pune škole đaka, bili mi nisi imali svoje područje škole, selo Ljubačno i smo u Knin. Onda idu oni 8. razredi, 7. 6. 4-5 grupa onda prođe nas. Rajko Orlović, koji pamti i 1968. godinu kada je struja prvi put došla u Ljubač i vrijeme kada su mještani ručno kopali bunare za vodu, kao i one dane siromaštva i teškog života, ipak ističe kako nakon rata bez Ljubča nije mogao. Nisu mogao bez svoga kraja, bez svoga Ljubča i to je to. I nisam ni naspavao, ni odmorio, ni najio napijed dok nisam došao kući. To za me puno značilo. I za djecu posebno, mislim, imao malu djecu onda od 10 godina do 8 godina. Dakle, mislim, to za me puno, puno značilo. Mater mi bila ostala ovdje i naši smo ovdje kod kuće i živjela do 1991. godine. Odluka o povratku nije usrećila samo njega, već i čitavu porodicu. Znali su da neće biti lako iznova graditi život u tada pustom selu, ali radost ponovnog susreta sa rodnom zemljom ni danas se ne zaboravlja. Ja kad sam bio tamo u Srbiji, kad neko rekao nećemo se nikad više vratiti, to mi toliko teško palo, suze smo znali povoći. A na posljednom bio su vezani za mater ovdje i tako i to je to. I djeca se puno, puno obradovali. Kad sam ja došao prvi put, diga im papire ovdje, vratio se po njih. I onda su oni toliko sretni bili i kad smo došli ovdje, oni su trčali dozgo, baba i čekala ovdje. I to je to bilo. Jovan Orlović na Ljubač se vratio kao 8-godišnje dijete. Danas u ovom selu među rijetkima odrastaju njegova djeca. To kaže, smatra samo prednošću, jer sve uslove imaju za normalno i zdravo djetinjstvo. Mi živimo na selu, malo smo izolirani od grada, ali naše je selo 3 km od grada. Imamo svi aute i meni mali ide u preškolu, po njega dolazi taksi i vraća ga kući. I tako je kad je škola i tako kad je sve. Znači, djeca mogu slobodno izaći ispred avlije, igrat se, nije stan, nije ništa, nema prometa, to, mislim, ima, ali nije to baš kao u gradu. Tako da našoj djeci ja mislim da je bolje živjeti na selu nego u gradu, po mom stajalištu.
Ko je želio da se vrati, taj je našao načina. Ko nije, smatra Jovan, taj je u svemu tražio izgovor. Kako se danas živi na Ljupču, jednostavno opisuje. Dobro, ko će, ko neće, to je sve jedno mu je. Njemačka, Austrija, Hrvatska, Srbija. Ko će živjeti, mora živjeti. Ko će raditi, mora raditi. Ko neće raditi, njemu je sve jedno. Sa 31 godinu među najmlađim je stanovnicima u selu. Tu je osnovao porodicu, našao posao u Kninu, ali se latio iz stočarstva i tog poštenog i teškog, ali ne baš popularnog posla, nikada se ne stidi i ne odriče. Njegovo selo za njega je svetinja i dok drugi odlaze, on kaže da odavde ne planira. Ne zato što volim selo, volim ovo što imam gdje se rodio ja, ćaća, baba, did, pradid, čukundi, dunoza, to volim, to mi je lijepo, obožavam to, držim krave. Neki smiju, neki su zadovoljni, ali ja to volim, meni to nije sramota, nije ništa. Nekima je to smiješno što ljudi drže, što se muče. Jer lakše ti je živjeti na socijali nego raditi i mučiti se. Masa njih živi na socijali. Ja sam izabrao da radim, radim i u tvornici, radim kod kuće i držim krave. I meni je draže raditi nego ležati kod kuće. Ja sam zadovoljan, prezadovoljan. Financijski ne gledam, koliko imam, toliko imam, koliko nemam, bit će, ako ne bude, dobro i ovo, samo neke zdravlje. Mislim da bi to treba svaki mladi čovjek tako gledati. A i ovo reci mi, po tebi, šta danas jedino nedostaje u ovim našim selima oko Knina? Sad omladne, kako... puno. Puno mladi ljudi koji hoće da rade. Puno. Samo mladi ljudi su problem. Omladna ide, stari ne mogu. Kako koji stari umre, nakon se kuća zaključa i doviđenje. E, to nedostaje, omladna. Da li će vrijeme i neke nove okolnosti ponovo vratiti omladinu na Ljubač, teško je reći, ali zato sve dok je ovakvih poput Jove i njemu sličnih, nada će i dalje postojati. Živog sela nema bez mladih i radnih ljudi, baš kao što ni bogatog grada ni države neće biti bez bogatog sela.